Dobar dan, evo ja vas lijepo svih još jedan put pozdravljam iz policijske uprave. Kao što je kolega rekao, ja ću vas ukratko izvijestiti o rezultatima policijskog istraživanja koje se odnosi na kazneno djelo ugrožavanje okoliša otpadom. Kao što ste čuli, kolega rekao, mi smo isto sudjelovali u ovoj akciji, znači radilo se o koordiniranim inspekcijskim nadzorima, gdje na temelju dostupnih podataka i informacija sudjelovali su inspektori državnog inspektorata. Po obavljenim inspekcijskim nadzorima i ono što je utvrđeno, doneseno određena rješenja od strane inspektora, odnosno naredbe gdje se jedinicama lokalne samouprave jednom možemo da zbrinu taj otpad